Dragi gledatelji, nastavljamo dalje priču o humoristično-satiričnom časopisu UHH. Imamo ovdje s nama u studiju autora najduljih istoslovnih priča u Hrvatskoj i humorističnih tekstova. Tu nam je Matej Delaš, dakle profesor hrvatskog jezika i humorist. Dobar dan, dobro nam došli. Dobar dan, pozdrav vama i svima u režiji i svim gledateljima Plave Vinkovačke. Evo, vi ste također jedan od autora ovoga časopisa o kojem smo malo prije nešto čuli, pa nam recite kako to da ste se baš odlučili za humoristične tekstove i od kada pišete? Pišem otprilike od svoje 17. godine, iako ono što sam pisao sa 17 godina bolje da nisam. Pisati humoristične priče zapravo nije bila moja odluka, to je više bila jedna prilika koju sam dobio na poziv iz Zagreba od udruge hrvatskih aforista i humorista. Oni su tek pitali imam li što simpatično. Ja sam tada imao tek jednu objavljenu kratku humorističnu priču u nekoliko nastavaka u studentskom časopisu Alef. Imao sam prvu svoju istoslovnu priču. Tada sam odlučio da ću dati to, a poslije što bude. Naravno, ta je udruga objavljivala i svoj zbornik Biseri uma. Pitali su pišem li aforizme. Rekli su to možeš napisati svega za 15 minuta jednu večer. Ja nisam bio jako zainteresiran, ali sam ipak to na kraju napravio. Koliko dugo ste član te udruge? Član sam udruge od rujna prošle godine. Znači, još ste novi. Vrlo nov, gotovo sam najmlađi član. Evo, lijepo je da ste se uključili na neki način i da ste pronašli jednu platformu na kojoj možete objaviti zapravo takve humoristične tekstove, jer su oni rijeđi i uglavnom su zastupljeni u nekakvim školskim časopisima i možda dnevnim listovima ili tako nešto. Koliko znam, nema puno časopisa sa humor u Hrvatskoj. Znam za Potepuh koji izlazi valjda 2 puta godišnje. Da, ali samo u rubrikama, mislila sam. Samo u rubrikama, tako je. Pa evo, recite nam za početak, predstavili ste se u tome časopisu UHH svojom istoslovnom pričom. Što je to istoslovna priča i zašto baš takav odabir? Istoslovna priča je u kojoj sve riječi počinju istim slovom. Kao što sam naslov i kaže? Tako je. Sve riječi počinju istim slovom. To je najčešće kratko prozno djelo. Ja sam prije nekoliko godina slučajno na blogu vidio blogu Blanke Pašagić. Ona je pisala vrlo kratke priče, meni su se jako svidjele. Samo sam poželio imati svoju. Jedan sam dan sjeo i počeo pisati. Eto, to je to. Tako sam napisao prvu. Znači, jednostavno je došla inspiracija, nije bilo nikakvih različitih zahtjeva ili... Ne, jednostavno, to je bila želja, ništa drugo. Želio sam imati svoju i to je to. Kako se zove ta vaša priča? Prva se zove Psihijatrijska priča. Zašto baš psihijatrijska? Zato što glavni lik posjećuje psihijatra. Vrlo intrigantan naslov ima. I kako ide priča? Pa, pred kraj posjeta ću vam pročitati jedan dio. Međutim, to radi se o liku koji radi to što radi svoj posao. Postupno poče primjećivati postupne promjene i tako dalje. Zatim posjeti liječnika, izliječe ga placebom i to je to. Sve počinje na P. Stvori se jedan privid u samoj fabuli. A zašto baš svaka riječ počinje slovom P? Zašto ste P odabrali? Zašto niste neko drugo slovo ABCD? Postoji nekoliko razloga zašto je slovo P najpogodnije za to. Kada bih rekao svih 4 ili 5 razloga koje znam, otkrio bih tajne zanata. Zato ću vam reći samo jedan razlog zašto se to bira. Vjerujem zato što je u hrvatskom jeziku najviše riječi koje počinju slovom P. I svi jezičari mislim da jako dobro mogu razumjeti zašto je tim slovom ili skupom po, pri, pa lagano započeti svaku riječ. Tako da je ujedno lakše i pisati onda na taj način. Riječi same teku zapravo. Tako je. To su kratke priče, rekli ste? Moje su priče poprilično dugačke. Dakle, imaju po 3 stranice u Wordu ili čak 4. Prored 1.15. Mislila sam s obzirom na formu kad usporedimo s drugim pripovjednim dijelima da je to ipak jedna kratka priča. Ima 3 osnovna ona dijela, vjerojatno? Ili ste drugačije zamislili koncept? Pa, koncept svih priča je u 3 ili 4 dijelovima. Objavljujem to u časopisu UHH u dijelovima. Naravno, prvo ide prvo poglavlje,
zatim drugo poglavlje koje nazovem poglavlje poslije prvoga prije posljednjega i zatim treće koje se zove posljednje poglavlje. Ako ima potrebe za trećim poglavljem, ako ih ima zapravo 4, onda treće poglavlje može se nazvati poglavlje prije posljednjega i tako dalje. Gdje inače možete objaviti svoje priče? Jeste li se prijavljivali na nekakve natječaje i imali dosta tih natječaja u Hrvatskoj po vašem mišljenju? Ja za sada objavljujem samo u časopisu UHAH. Tu objavljujem dakle, te istoslovne priče koje izlaze u nastavcima, zatim jednu satiričnu priču koju sam u studentskom časopisu Alef objavio prije 8 ili 9 godina. Objavljujem tu aforizme i objavljujem još jedan oblik koji satirično nazivam biblionovela. Tu se radi o 4 prijateljima koji u ovoj prvoj sezoni tih priča provode vrijeme na ljetovanju u Vodicama. Ta je priča poprilično istinita. Nema puno natječaja. Ako otvorite neke stranice kao što su Sikavica, možete vidjeti da postoje natječaj, na primjer, u gradskoj knjižnici u Samoboru. Tamo to je natječaj za kratke priče, međutim mislim da mogu ući humoristične u to. Zatim znam za jedan pjesnički, zove se pjesnički antinatječaj Chestertonijanskog kluba. I isto tako naš će časopis, odnosno naša udruga, Udruga hrvatskih aforista i humorista i časopis UHAH, oni će također objavljivati natječaj za kratke priče. Evo, radite također na jednom novom dijelu, pa evo, otkrite nam o čemu se radi, jednu izviđačku priču, roman. Da, uskoro ću objaviti, ne radi se zapravo o romanu, radi se o pripovjetki. Pripovjetka će biti na otprilike 120 stranica. Ona je posvećena mojoj, odnosno našoj udruzi katoličkih izviđača iz Jarmine, kojoj sam članom nekih 13 godina. Ta je priča slučajno nastala prije 4 godine kada sam je stvorio cijeli koncept. Naravno, u onom trenutku nismo puno razmišljali o tome da ju objavimo. Međutim, nedavno smo prije nekoliko mjeseci ipak došli na ideju da to uredimo, da to nadopunimo svime što treba, da nam pomognu i ostali članovi naše udruge i uz pomoć općine Jarmina i udruge katoličkih izviđača Jarmina koja će pomoći u izdavanju te knjige. Ne samo da će pomoći, ona će sve financirati uz pomoć općine. Mi ćemo objaviti tu pripovjetku. Kada se očekuje objavljivanje? Ja se nadam da nigdje neće zapeti, da će to biti već u roku od 2 mjeseca. Evo, lijepo. Ja bih vas zamolila za kraj da nam pročitate ulomak iz vaše psihijatrijske priče. Po vašem osobnom odabiru. Može. Evo ovako, ovo što ću pročitati samo je jedan mali dio, recimo 8 ili 10 psihijatrijske priče, drugo poglavlje. Dakle, poglavlje poslije prvoga prije posljednjega. Profesor pješačio putem Petrove, potom preko Preradovićeve. Požurio preko pustog prezapuštenog predgrađa, pa pretrčao pješački prijelaz preko Poljičkog puta, preneozbiljno prošavši protočnim prometom. Prometni policajac pomirljivo produži po prijelazu. Prosvjedi prosvjetara Poljičkim putem pretrpavahu prigradske prolaze, pa policajci promućurno promatrahu prijelaze preko Poljičkoga puta. Po potrebi pobjegnu. Pazi pješače, putnici putuju prebrzo. Poneki prebrzo prevoze prikolice. Prihvati prekršaj pomirljivi plavac. Priznajem prijatelju, pohvaljujem posao. Prosvjednici, politikom potaknuti, postupno preuzimaju Poljičke prolaze. Pripazi putem. Ponovi policajac profesoru, ponosnom pripadniku prosvjetnog platnog prometa. Evo, vrlo zanimljivo. Ja vam se zahvaljujem za ovako nešto novo i sami gledatelji mogli su na ovome primjeru vidjeti kako izgleda jedna istoslovna priča. Koja je zapravo poruka tih priča? Te priče zapravo nemaju pravu poruku. Ja volim da su one onako jezično pravilne, volim to da su pitke i trudim se da sve te priče ne moraju imati toliko humorističnu crtu u sebi koliko volim da imaju socijalnu. Kako su zanimljive djeci koja će uživati u toj, nazovimo ju, jezičnoj magiji, tako i stariji tu mogu zapravo čitati vrlo ozbiljne priče. Znači, cilj im je uglavnom zabaviti zapravo
čitatelji. Zabaviti, ali imati socijalnu crtu. Na tome je naglasak. Tako je. Evo, ja vam se zahvaljujem. Želim vam puno uspjeha u daljem radu. Nastavite i dalje ovako pisati i puno uspjeha s objavom ove nove knjige. Hvala. Hvala što ste bili naš gost u Dnevnom divanu. Hvala vama što ste me pozvali. Pozdrav svim gledateljima Plave Vinkovačke. A mi, dragi gledatelji, u nastavku nastavljamo u istome tonu. Smijeh je lijek.